Dobro jutro svima, dobrodošli na konferenciju za medije Hrvatske nogometne reprezentacije. Danas će biti s nama Dejan Lovren i Šime Vrsaljko. Krenut ćemo s pitanjima za Šimu, pa će nam se priključiti Dejan. Evo, izvolite. Kolega Gabelić. Dobar dan Šime, dobar dan svima. Nadam se da se čujemo. Čujemo se. Čujemo se, ok. Dugo te nije bilo, svi su čekali tvoj povratak. One neke utakmice koje si odigrao prije Europskog prvenstva bile su samo testi, to nije pravi odnos snaga. Ovo je sad jedna prava utakmica. Kako se osjećaš, kako vidiš svoju ulogu do kraja prvenstva, koliko možeš dati reprezentaciji? Vidi se da se trudiš, da to ide, međutim fali ti još malo sigurno i utakmica i sigurnosti i svega. Pa dobro, hvala na pitanju. Drago mi je da mogu na tu temu pričati, zato što je to realnost. Moja s profesionalne strane nije me bilo dugo vremena iz razloga koji su svima poznati već. Jako sam sretan i zadovoljan da mogu participirati opet u dresu hrvatske reprezentacije, pogotovo na jednom ovako velikom natjecanju i dati sve od sebe i sa zadovoljstvom igrati. Naravno da nakon tako, ajmo reći, velike pauze i jedne turbulentnog perioda s profesionalne strane, i ja sam znatiželjan kako ću u nadolazećem periodu izgledati i od sebe očekujem jako puno i nadam se da ću ostvariti sve svoje ciljeve koje sam stavio pred sebe, ali nisam tu da gledam osobno samo na svoju karijeru, već da se stavim u službu kolektiva i da dam cijelog sebe hrvatskoj reprezentaciji, a onda je najbitniji rezultat hrvatske reprezentacije, a ja osobno za sebe ću se sigurno pobrinuti. Kolega Vargek. Dobar dan svima, Šime, poštovanje. Svi znamo da bez čvrste i dobre obrane nema velikog rezultata na velikom natjecanju. Kako ti vidiš iz nekog tvog kuta gledanja hrvatsku obranu, gdje su neki problemi i što bi trebalo popraviti? Pa vidim odlično hrvatsku obranu, mislim da se branimo svi zajedno, tako i oni koji su na klupi, tako i oni koji su na tribini, tako i svi oni koji rade u službi hrvatske reprezentacije. Slikovito rečeno, želim vam reći da obrana počinje od prvog igrača na terenu, a to je u ovom slučaju napadač, pa do zadnjega koji je golman. I mislim da ne treba nikoga pojedinačno izvlačiti, ne jednoga, nego 2 ili 3 ili 4 igrača ili 5. Mislim da smo kolektiv i kolektivno igramo dobro, kolektivno igramo loše, tako da sve gledamo kroz neki kolektiv i mislim da ima situacija i stvari na kojima trebamo poraditi, ali kažem, svakim danom naporno radimo, analiziramo, trudimo se i stavili smo se u službu hrvatske reprezentacije da što bolje izgledamo na dolazećim susretima. Kolega Petar Tin Miketić. Dobar dan svima, Šime, poštovanje. Poštovanje. Evo, generalno, kakva je atmosfera u momčadi i jesu li mlađi suigrači ti koji dižu druge? Mlađi suigrači, kako biste da nas dižu, da nas nosaju po hotelu ovdje ili... Šalim se, uz dužno poštovanje prema vama i pitanju koje ste mi postavili. Naravno da mladi igrači su jedna svježa krv i energija koja u svakom trenutku može nam puno donijeti na terenu i van terena i stvarno svi su fenomenalni, kako profesionalci na terenu, tako i van terena i stvarno smo sretni i zadovoljni da vidimo kako budućnost hrvatske reprezentacije je tu sa nama i da
da će jednoga dana i oni biti nosioci svega ovoga i već pojedinci participiraju i to je jako dobro, tako da sve naj za njih, a što se tiče atmosfere, atmosfera je fenomenalna. Mr. Christian Kunz. Good morning. Dobro jutro. Što misliš o sljedećem protivniku i o ovom napadaču Patriku Schiku? Mislim sve najbolje o sljedećem protivniku i sve najbolje mislim o napadaču Patriku Schiku. Ima dalje pitanja za Šimu? Gabelić. Dojam je da ova reprezentacija, za razliku od one reprezentacije s kojom svi još uvijek vas uspoređujemo, a to će vjerojatno biti još dugo vremena iz Rusije, da fali one muške agresivnosti, falio jedan Mandžukić, falio jedna, kako bi rekao, snaga, agresija, da uđe protivnik u prsa, da se potučete s njima. To će biti odsudno protiv dvije reprezentacije koje kvalitetom možda nisu na vašoj razini, ali igraju takvu vrstu nogometa, pogotovo Škoti, ali i Česi, kao što smo vidjeli. To je baš jedan potpuno drugačiji stil nogometa. Kako gledaš na tu situaciju? Pa ne znam kako da vam odgovore na pitanje. Što se tiče agresije, mislim da i stava reprezentacije na terenu, mislim da utakmica sama po sebi tempira koliko će u datom trenutku biti potrebno da vršimo pritisak i da budemo agresivni. Mislim da je to do utakmice, složit ću se s vama da nadolazeća utakmica će zahtijevati veći nivo pritiska i veći nivo želje za golom i želje za rezultatom koji nam je neophodan da dobijemo atmosferu onakvu kako se svi priželjkujemo. Mislim, kažem, atmosfera je super, ali rezultat je taj koji puno toga nam donosi. I Mandžukića nemamo, ali imamo ostale igrače koji su zasluženo tu, koji marljivo rade i trude se na terenu i eto, stvarno ne znam, jedino mogu reći da dajemo maksimum na terenu i kako na treningu, tako i na utakmicama i ja se nadam da ćemo upisati 3 boda već sljedeću utakmicu. Mr. Fraser Wilson. Hello, did you watch Scotland versus Czech Republic? Jeste li gledao utakmicu između Škotske i Češke, odnosno je li momčad to gledala i jeste li bili iznenađeni sa rezultatom i s time kako je Škotska igrala? Pa nismo iznenađeni s ničem pretjerano. Moram reći da u nadolazećim danima da ćemo raditi detaljne analize reprezentacije koju susrećemo u sljedećoj utakmici i maksimalno se pripremiti za njih uz sav respekt i poštovanje, ali mislim da imamo stvari koje mi kao reprezentacija još trebamo analizirati i popraviti. I mislim ako mi budemo na nivou kakvom trebamo biti, da rezultat neće izostati uz dužno poštovanje, kažem, prema Češkoj reprezentaciji. Ako je to, evo ga, kolega Gabelić, još jednom. Ne smijemo upustiti Šimu da ovako brzo sa preskonferencije, znam da bi... Hvala vam što postavljate pitanja, stvarno mi je drago da se interesirate, stvarno. Hvala. U prošlom pitanju kad sam spomenuo, nisam mislio na, recimo, ići ovako s jednom usporedbom slikovitom. Morate izgledati kao Atletico Madrid, a neko Barcelona na te dvije utakmice. Na to sam mislio čisto. Shvatio sam, slažem se s vama, dobro se to zaključili. Mislim da sljedeća utakmica će biti fajterska utakmica koja će biti najbitniji rezultat. Ali mislim da smo mi ti koji ćemo usmjeriti utakmicu, da li ćemo ići njima niz dlaku i tući se s njima ili ćemo raditi na terenu onako ono što je nama potrebno
da zaključimo utakmicu onako kako mi želimo. Slažem se s vama i svjesni smo toga i naravno da ćemo pokušati na terenu napraviti situaciju onako kako je nama komodna da dođemo do željenog rezultata. Imenjače može još jednom. Može, evo zatvorit ćemo. Vjerojatno ovo pitanje nije vezano uz euro, ali moram pitati Šimu jer je vezano uz njegovu karijeru. Dosta se u zadnje vrijeme priča o tome da ćeš promijeniti sredinu, da se vraćaš u hrvatski nogomet. Zazivaju te navijači Hajduka, možeš reći bar 2-3 crte o tome. Imaš li planove već sada se vraćati kući ili još nije vrijeme za tome? Eventualno ako ćeš potvrditi neki kontakt, poruke, pozdrave i šta god. Ne znam da je ovo... Ne znam, morat ću odgovoriti na to pitanje stvarno uz dužno poštovanje prema vama i svim pitanjima koje ste mi postavili. Da li ću se kući vratiti kroz daljnju budućnost, to vam iskreno ne mogu reći i ne znam odgovor na to pitanje. Sve što ste me sad pitali vezano za Hajduk uz dužno poštovanje prema svim navijačima i prema klubu, ja im želim sve najbolje u nadolazećim sezonama i kako van terena, tako i na terenu. To što ne rade je fenomenalno, navijače koji imaju fenomenalno, struku koja ih vodi isto tako. Vidim da idu uzlaznom putanjom, ja im želim sve najbolje. A što se tiče moje nogometne karijere, ne mogu vam javno reći koji su moji planovi, ali kažem, u daljnoj budućnosti možda se vratim kući, ali to ćemo vidjeti da li će biti u svrhu igranja nogometa ili živjeti, to ćemo još vidjeti.